Dragi moji, dobrodošli u današnje video. Pogledajte kako napraviti stalak za ljepilo. Evo jednostavne konstrukcije. Napravio sam ga od daske, od škarta. Dva trokuta sam odrezao. Odrezao sam prvo dasku pod 45 stupnjeva. Skratio sam ovaj ovdje dio za 1 cm. Tako da je veličina 12 puta 12. Ako želite napraviti zidni stalak, ova dimenzija mora će biti veća. Naime, ova ovdje stranica treba će biti veća od dužine boce. A ovo je više napravljen kao stolni stalak i radi savršeno za tu namjenu. Drži bocu pod 45 stupnjeva, znači uvijek ćete imati ljepila u vrhu, pa nećete morati tuckati i lupati po boci da ljepilo spadne dolje. Evo kako to izgleda, dosta je i stabilan. Dimenzija ove donje daščice je 6 cm širine. Zašto 6? Zato što je boca 7 cm promjera, pa sam oduzeo 1 cm kako bi boca stajala na ovom ovdje dijelu. Eto, vrlo jednostavno za napraviti. Tu sam još stavio i komad lima od trake za vezivanje paleta. Isto tako možete kupiti i obujmnicu u željezari jednakog oblika. Eto, vrlo jednostavno se boca vadi i stavlja. A ovaj ovdje dio je francuski sustav montaže na zid, pa pogledajmo malo o njemu. Evo kako on izgleda. Vrlo jednostavno za napraviti. To su dva komada daske odrezana pod 45 stupnjeva. Tako da to možete napraviti na cirkularu ili sa glodalicom. Eto kako oni upadnu jedan u drugi, samo još moram tu dodati, trebalo bi staviti komad daske jednake debljine kao i ovaj ovdje komad, ili ovaj komad napraviti dužim tako da ovaj stalak stane ravno pod 90 stupnjeva. Na isti način možete objesiti na primjer i namještaj. Zgodan je za stvari koje se skidaju i stavljaju na zid, tako da ono, eto. Toliko od mene u današnjem videu, hvala što ste gledali ovaj video, do sljedećeg petka, pozdrav!